strani polaznici stalno dolaze u Hrvatsku, međutim, obučavanje ratne žive sile za rat u trećoj državi je nešto što moramo dobiti. Rekao sam što mislim o tome, govorim to pobogu već mjesecima, dakle, postoje nekakve granice. Razuma, nacionalne sigurnosti, neka ti koji to podržavaju, svi idu gori tu. Jedno je hrabrost ukrajinske vojske, koja je inače jedna, nakon Turske, vjerojatno najjača NATO-ova kopnena vojska, nije NATO, ali kopnena vojska i praktički je NATO-ova jer to sve NATO i neke članice NATO-a održavaju, obučavaju, financiraju, opskrbljuju. Dakle, NATO je de facto 100% uključen u rat u Ukrajini. To je činjenica. I protiv toga neću govoriti ništa. To je tako. Ali uključuje li to daljnji hrvatski angažman, protiv toga ću biti.